Lijep još jednom TV komentaru, poštovani gledatelji. Pred nama je najradosniji kršćanski blagdan Božić. Koji je značaj ovoga blagdana u vjerskom i duhovnom smislu? Zašto ga s tolikom radošću iščekujemo i zašto mu se toliko veselimo? Razgovarat ćemo o tome s veličasnim Ivanom Jurićem, kojega smo ponovno pozvali u naš studio. Lijep vam pozdrav i dobro nam došli. Hvala Isus i Marija i pozdravljam sve one koji nas gledaju. Da, evo ja bih ovaj naš novi razgovor o ovoj temi započeo s onom vašom rečenicom novi blagdan, još jedan božić, sve isto, a opet na neki način drugačije. Točno, sve isto, jer često mislimo da je život isti. Međutim ni jedan dan više ne možemo ponoviti. Svaki je završio, može ostati u sjećanju, ali polako i sjećanje se gubi. Opet je sve novo i nekako na ovoj zemlji dragi Bog stvara sve novo. I opet je ovo novi Božić, nova objava svakom čovjeku i cijelome čovječanstvu. Od one prve svete Božićne noći nad Brežuljcima oko Betlaha, Betlehema čuo se poziv na veselje. Taj poziv uputio je anđeo gospodnji s neba dobrim i jednostavnim pastirima koji su bdjeli nad svojim stadima. I taj poziv je glasio ovako javljam vam veliku radost koja će biti svemu narodu jer vam se danas porodi spasitelj koji je krist gospodin taj isti poziv na radost upočin nama i čujemo ga iz godine u godinu za svaki božić kako rekao ste na početku sve isto ali ništa nije isto slavimo rođendan isusa krista spasitelja svijeta. I tu radost osjećamo u svojim srcima, pokazujemo u svojim kućama, pokazujemo na našim ulicama, u našim selima, u našim gradovima, nekako sve je užurbano za Božić i svi iščekujemo i često se pitamo što mi iščekujemo. Zanimljivo je i nekako bi temeljio danas ovo naše razmišljanje Uh, možda će mi neki bibličari zamjeriti jer imamo sve to pismo, ali pronašao sam jednu pjesmu i to od pjesnika Maka Dizdara, zove se Uspavanka, gdje on ovako kaže, govori o Božiću. Došao si ovdje gdje je najnezahvalnije bilo doći. Ovdje gdje je najluđe bilo doći. Ovdje gdje je ipak najjunačkije bilo Niči. jer ovdje se ne živi samo da bi se živjelo. Ovdje se ne živi samo da bi se umrlo. Ovdje se i umire da bi se živjelo. I to je zaista duboka misao koja nas može sve skupa i potresti, a izražava cjelokupnu poruku i božičnog otajstva, a možemo reći i cjelokupne objave Isusa Krista svima nama. Postao je jedan od nas. Dolazi u liku nenaoružanog djeteta da nas razoruža i da nas sve skupa pomiri. Došao je u naš kraj gdje se i gladuje, gdje se i smrzava, gdje se i boluje i gdje se griješi i gdje se i ratuje došao je na zemlju među nas ljude i tu je snaga cjelokupnog kršćanstva a i različitost od svih ostalih religija kršćanstvo govori o bogu koji je sišao na zemlju druge religije isto monoteističke religije, neću ih nabrajati koje su, e, one nekako od ove stvarnosti od zemlje pokušavaju se podići gore prema nebu, molitvom, pokorom, čineći dobra dijela. Dakle, sve što činimo i mi, sve to čine i drugi koji su u drugim monoteističkim religijama. Ali je velika razlika. Razlika je u tome što kršćanstvo govori Bog dolazi od ozgo na zemlju, silazi među nas ljude, dolazi k nama. I tu je ta snaga i tu je ta radost baš Božićne noći gdje je crkva to prikazuje i izražava da dolazi u ponoć. Ako ćemo ići u neku analizu i autentičnost da li se Isus baš rodio u ponoć, to zaista nema smisla ulaziti u jednu takvu analizu, ali e, ima smisla tumačiti smisao dolaska Boga na ovu zemlju kada je najveća tama, kada je noć, e, tada dolazi svjetlost. Činjenica jeste ove zemlje da je puno tame, da ima i danas mm -hmm. ljudi koji su u tami, da smo svi tražitelji smisla života. Jedni traže smisao na pravome mjestu, jedni traže smisao na krivome mjestu. Svi smatraju da se nalaze na pravome istinitom putu, dok se e, odjednom ne strmoglave i onda vide da nije to baš taj put. E, smisao Božića i cjelokupnog navještaja jeste neprestano borba tame i svjetla u Božićnoj noći prevladava svjetlo a u samoj pripravi za božić a to je bilo sa misama zornicama mm. po svim našim župama po svim našim selima po svim našim gradovima je bila intenzivna priprava ove godine dosta i dugačka jer je advent dosta i rano počeo već koncem mjeseca studenoga tako da je mnoštvo ljudi ujutro u šest ili u sedam išli su na jutarnje mise Zornice. Na neki način to je i jedna žrtva, iako su te mise bile prilično kratke, ali tu su naši vjernici pokušavali nešto učiniti za sebe, za svoju duhovnost i za svoj život, a posebno što su mi na srcu djeca. Evo sad se opet nalazim u novoj župi, donedavno sam bio u Donjogradskoj župi, sada sam opet u Osječkoj župi, župi retvala uzvišenja Svetoga mm -hmm. križa, gdje nekako sam uvijek stavljao naglasak na djecu i čak razdvajao zornice, jedna je u šest za ljude koji su radni narod, gdje idu na posao, a za druge je bila u sedam, to su obično bila školska djeca. I nekako sam uspio animirati u samoj retvali ove godine zajedno s kapelanom. Uh, oko 150 djece je krenulo na Nisa To je, rekao bi, jedan kapital veliki, pogotovo kad vidimo da tu ima i male djece, pa čak je bilo i djece vrtičkog uzrasta. E sada normalno moramo tu imati neke, rekao bi, pedagoške metode da bi djecu privukli. Možemo samo govoriti, ajmo djecu na svetu misu, nego Božić je i dan darivanja. I gdje su se našli i ljudi koji su nam pomogli da možemo obdariti svu djecu i svu djecu nagraditi, a onda još slijede i dodatne nagrade gdje će biti glavna i prva nagrada Novi bicikl i sad koga posluži sreća. E sad sam još nasio na jednu, rekao bi, foru mm -hmm. dječju. Ja baš se ne nalazim u tome svijetu gdje su me oni zanijeli i pitali oće biti PlayStation ja sam nisam baš to puno ulazio u to, znam da je neka igrica i sve skupa. Međutim, sad su mi neki rekli kaže pa tu se dosta djeca i zanesu i zavedu to baš i nije toliko korisno za djecu, nego zna im često biti i štetno. Bolje, Počutim, bicikl, bolje je bicikl, Biće i bicikl, ali biće i Playstation, ne smijem sada, jer najgore je djeci lagati. Moramo ostati kod onoga što smo obećali. Tako da je tu zaista jedna i radost što se tiče djece i jedne priprave. Što hoću reći? Ujutro dolazimo u mraku, a onda izlazimo van iz crkve u svjetlo, u dan, već je to poruka. Da iz noći uvijek se može izaći. Pa koliko tama bila u našem ljudskom životu, koliko god bila tuga, koliko bila nevolja, a evo ovih dana, ispovjedajući pred Božić, baš osjećam a, užasnu i tugu i nevolju a, i opterečenost a, ljudi koji traže svjetlost, koji traže zaista onako jednu pomoć i obnovu u vjeri. Evo, to je uvijek prilika i uvijek je nekako u crkvi prilika da se ljudi priprave i da dođu do onoga što traže, a što traže ljudi. Traže mir u svome srcu. I putem molitve, putem ovo ovakve priprave, mnogi uđu u mir, a uvijek se i događa i obraćenje srca gdje dolazimo do spoznaje da a, nikada nismo dovoljno dobri, da nikada nismo dovoljno niti mudri, niti pametni, a pogotovo moćni e, i moramo tražiti Božju snagu, moramo tražiti Božju pomoć. E, veliki sveti Augustin, govoreći o Isusovo rođenju i razlozima njegovog rođenja, ustvrdio je ovo. Zaista je veliki bolesnik ležao na zemlji kad je trebalo da tako veliki liječnik dođe sa nebesa. I u biti, to je istina. Nevjerojatno je, ali istinito da je stanje prije Isusova dolaska na svijet bilo užasno i bilo stravično. O tome nam pišu povijesničari tu su i različiti rimski carevi i sve što se u ono vrijeme zbivalo. Međutim, sada, nakon 2022. godine, pitamo se da li ima nekoga odmaka. Ne znam koliko ima odmaka i koliko smo uopće svi skupa ušli u samo kršćanstvo i koliko nas je kršćanstvo zaista iscijelilo, koliko nas je kršćanstvo izliječilo. Uh, za nas sve skupa mislim da je vrlo tajnovito, ali nekako možemo to i onako osjetiti jednu bol u duši kada uh, o tome govorimo da je još uvijek traje krvolečni i strašni rat između dvije kršćanske zemlje koje će koje zajedno slave Isusovo rođenje, Božić, koje imaju u sebi navještaj slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima dobre volje. To je strašni rat između Rusije i Ukrajine. I taj rat se nekako dotiče i svih nas, jer i ovdje ima jedan dio ljudi u Hrvatskoj ne previše, ali ih ima koji su morali napustiti svoje domove i koji se još uvijek ne mogu vratiti u svoje domove. I tu se pitamo gdje je taj navještaj i gdje je to svjetlo o kojem govori evanđelje koje razbija svaku tamu. jedan stari židovski mudrac pitao je svoje učenike može li se odrediti trenutak kad završava noć i sviče dan jedan učenik reče je li to onda kad se iz daljine može razlikovati smokvino drvo od palminog ne odgovori mudrac nije to je li to onda, zapita drugi, kad se može razlikovati ovca od koze? Ne, ni to nije, reče mudrac. Ali kad je onda trenutak kad prestaje noć, a počinje dan? Mudrac reče, kad gledaš u lice nekog čovjeka i u njemu potrebiš, otkriješ brata ili sestru, tada je prestala noć i tada je svanuo dan. U biti, to je onaj osnovni kršćanski navještaj i katoličke crkve, i pravoslavne crkve, i protestanske crkve, i svih protestanskih sljedbi. Brat i sestra u Isusu Kristu koji je došao k nama i koji je se darovao nama u božičnoj noći. Da, kad govorimo o Božiću evo i dolasku Boga na ovaj svijet među ljude, koliko se, da tako kažemo modernim izrazom, taj Boži projekt isplatio i koliko je imao smisla? Možemo reći da uopće nema smisla i možemo reći da ima jako smisla. Odgovor je uvijek dvostruk i svi koji imaju argumente očito da su argumenti ispravni. Poslužio bi se jednom pripovijesti koja je onako vrlo jednostavna i zanimljiva i to znam često posvješivati i našim vjernicima i samome sebi. Kažu kako su se vozili svećenik i industrijalaca puna u autu kroz jedan grad. I kaže, ušli su u teološku raspravu njih dvojica, gdje je ovaj industrijalac sapuna kaže svećeniku vidite ne idem u crkvu ne vjerujem i ne mogu povjerovati jer svijet ništa se nije promijenio i ništa nije bolji od dolaska isusa krista ratovi još uvijek traju brat ubija brata mržnje je previše na zemlji laži, korupcije, e, e, optuživanja jedni drugih, podmetanja i svih mogućih stvari koje postoje na ovoj zemlji. I kaže on, ja ne mogu povjerovati u jedno takvo kršćanstvo. To kršćanstvo u sebi nema nikakvu snagu. Kaže, svećenik se zbunio i nije mu mogao u tom trenutku ništa reći. Dalje su se vozili i kaže kako su se vozili autom. Svećenik je ugledao jednog dječaka koji je bio musav i koji je bio prljav i rekao je zaustavi auto. Kaže, on je zaustavio, otvorili su prozor i on mu pokaže, jel vidiš, kaže, da taj tvoj sapun ništa ne vrijedi. A ti vidiš kako je ovaj dječak prljav. Kaže on njemu, pa velečasni, sapun se mora upotrebljavati taj dečko mora uzeti sapun i oprati se. Onda je svećenik njemu odgovorio, znaš, tako je i kršćanstvo. Ako se upotrebljava, onda ono vrijedi, ono oslobađa čovjeka, ono čovjeku navješta radosnu vijest, govori mu i o prekrogrobnom životu, čak ga i tu oslobađa, oslobađa ga od zla. Dakle, cjelokupni navještaj crkve vrijedi, u ukoliko ga mi, koji smo sljedbenici, koji smo kršteni, koji smo u Isusu Kristu preporođeni, ukoliko mi to zaista živimo. Gdje? A u svojoj obitelji. I odatle i život kreće. U biti, gdje silazi Bog? U obitelj. Kod dvoje ljudi koji su bili muž i žena, zvali su se Marija i Josip gdje je božje mjesto najsnažnije i najjače u obitelji i tko je centar obitelji i ove zemlje i čovječanstva djeca djeca su radost dječje oči koje su čiste i koje su bistre moraju raznježiti i najokorlijega čovjeka znači tu je budućnost cjelokupnog čovjeka i čovječanstva e sada koliko smo mi spremni prihvatiti te Božije darove i koliko ih prihvaćamo? Ako uđemo sada u, ne znam, u analizu, ako uđemo, proučavamo, ne znam, stanovništvo ili demografiju ili sve skupa ovo što se zbiva. Samo ja bi ne bi išao u, u cijelu Hrvatsku, nego samo bi prošao kroz naša slavonska sela ne znam kako ona pjezba ide od Požega do Županje, sve do Vukovara. Kako stoje naša sela što se tiče matica rođenih, to jest krštenih i matica umrlih? Svagdje pobjeđuju mrtvi i bit će katastrofalne statistike na staru godinu kada ih budemo čitali. Mi Vi više ne možemo govoriti o selima da su one upola ispražnjena. Mm. Mi sad imamo vecela koja su 70% ispražnjena. I to je stravična slika. Samo pogledajmo ovdje našu Đakovačku osječku nadbiskupiju i ovdje ovaj samo dio Slavonija, da ne idemo još dalje, jer i Slavonija je isto tako velika. Tu nazadujemo i ne idemo naprijed sada je li moguće da nema mjesta za dijete? Je li moguće da kaže Sveto Pismo, one noći nije bilo mjesta u svratištu za njih. Nisu htjeli prihvatiti mm. trudnu ženu i nisu htjeli prihvatiti dijete. Ako idemo govoriti o poslodavcima i kod nas o zapošljavanju, tko želi danas uzeti trudnu ženu? I tko će danas dati radno mjesto trudnoj ženi nego će joj reći bježi, smetaš nam, e, nemamo od tebe nikakav profit. Koliko e, danas naše društvo zaštićuje trudnice ili ne znam, mi govorimo o obiteljima sa puno djece ili ne znam pokušavamo davati ne znam neku financijsku pomoć ljudima koji su dobili ne znam Prvo dijete ili drugo, prvo i drugo dijete reko bi ima svako. Treće, četvrto, peto. Koliko mi tu uopće na neki način stvaramo ozračje u ovom društvu da su nam dobro došla djeca i da djeca kod nas imaju mjesta i da im se radujemo. Još uvijek smo mi ostali na cvajkinder sistemu koji već harači kod nas već mogu bi reći jedno cijelo stoljeće a, i dalje ne bi drugo više ništa govorio. I, i tu je taj dar, Bog koji nam daje to život. Koliko mi uopće prihvaćamo taj život i koliko se radujemo životu. A, zaista je na nama. nama. je sve, sve nam je navješteno, sve nam je darovano. Mi imamo spoznaju, imamo savjest i, i cjelokupno naše društvo, ali neke stvari stoje u teoriji, ali u praksi se uopće ne provode ili malo o tome promišljamo i malo govorimo, tako da mi smo narod izumiranja i matematički to što se može pokazati i dokazati kada će naša sela a tu odmah iza sela dolaze i gradovi, kada će ostati potpuno prazni, da je trend možda iseljavanja malo i završio i da nam je se puno toga osulo i tko je otišao je, otišao u zadnje vrijeme ne primjećemo sad više toliko iseljavanje. Ja ne mogu govoriti sve tako negativno o društvu. Ono što me raduje recimo ovdje u našem Osijeku pa gledamo koliko se u tom Osijeku sada gradi stanova, koliko se gradi kuća. Pa često budemo ljuti kad ne možemo proći kroz ovu i onu ulicu, jer je raskopana. Dakle, vidimo da se tu ulaže, da se tu gradi. Ali ja opet pitam tu infrastrukturu koju obnavljamo, koju stvaramo, ma za koga? Kad budemo imali u našim školama, kad budemo zaustavili da je manje razreda, i kad krene više razreda, ja ne znam jeska koja naša osječka škola može pokvaliti da ima više razred ili redovito će svaka reći manje ili naša župna zajednica da će sada na koncu godine reći da smo imali više krštenja nego što smo imali s provoda. Evo, to je nekako bilanca, bilanca nam je dosta, dosta loša. Ali mi ne možemo ne navještati radosnu vijest. Mi ne možemo ne govoriti sretanti Božić. A Božić znači Bog ulazi u naše kuće. Kao što ćemo sad odmah iza Božića krenuti u blagoslov obitelji gdje je u biti to produžena čestitka Božića gdje na jedan otajstveni način ili jedan drugačiji način želimo prisutiti Boga u svaku obitelj. Zato u ime Isusovo puštamo svećenika u svoje kuće da moli zajedno s obitelji da uđe u njih blagoslov, da jednastane jedno blagostanje, da nam nova godina bude još bolja nego što je bila prošla. Dakle, nekako tajstvo Božića mi iz crkava naših soltara želimo samim blagoslovom obitelji prijeneti i u naše kuće. Jer sad, koliko mi razumijemo sve to i koliko smo toga onako zaista iskreno svjesni i želimo stvarno da Bog uđe u naš dom i da ostane u njemu i da ostane taj Boži blagoslov. Možemo mi to sve formalno učiniti i mnoštvo ljudi naših tako i živi ili običajno, ali ako tu nema srca, ako tu nema onog preporođenja iznutra, onda opet se vraćam svetom Agustinu i mogu reći, kaže što koristi da se Isus i sto puta rodio ako se nije rodio u tvome i mom srcu. Evo, to je za mene Božić. Da, vi ste evo spomenuli tu trudnicu koju niko nije želio primiti. Zanimljiva je ta priča o Isus kao sin Boži. i rođen je u velikoj skromnosti u staji na slami. Koja je evo poruka i poanta baš takvog rođenja? Nije bilo mjesta u svratištu. Mhm. E, to i danas možemo reći to iskustvo u čovjeku, u čovječanstvu, u različitim e, politikama u društvu da nema mjesta za Isusa. Pa možemo analizirati i samo naše društvo. Pogotovo nekako ja pratim taj trend vremena u kojem se nalazimo i kako živimo. Zanimljivo je da mi Hrvati imamo najsnažnije, najbogatije, kažu teološki, najbogatije pjesme božićne onda skladbe, ako ih gledamo glazbeno, umjetnički, veličanstvene, kažu da nijedan narod evropski, a usudio bi se reći svjetski, da nema toliko pjesama za Božić, nama je kratko Božićno vrijeme da bismo uopće ispjevali te pjesme baš tom novom liturgijskom reformom malo smo i zakinuli božično vrijeme, tako da ne, ne, nekako mi Hrvati imamo neku posebnost u božićnim pjesmama. Zanimljivo, uh, hodajući po ovim našim adventima, po našim gradovima i kad se pušta glazba, uh, ne čuje se nigdje u to vrijeme godišta ili narodi nam se kralj nebeski ili radujte se narodi što onako... Uh, srce puka, pjeva i zna pjevati, da bar te melodije nekako čujemo na našim trgovima ili u našim prostorima gdje god ulazimo, nego mi imamo eto tako neke uvoze iz Amerike, iz Engleske ili ne znam ja odakle neke šuplje rekao bi Božiće koji govore o nekim saonama, o nekom djed mrazu, djed bilovnjacima, vilov, ne znam ja čemu, a imamo takvo bogatstvo gdje bi mi mogli to bogatstvo, rekao bi, vrlo, vrlo lijepo prodati drugima i obogatiti druge. Nekako mi kao ne znamo se ponositi svojim, i baštinom koju imamo i to stoljetnu baštinu. Još recimo jedna stvar koja, koja isto me malo onako dira, da mi nigdje na našim trgovima ne možete susresti jaslice, recimo u prirodnoj veličini da su postavljene na nekom trgu. Sad smijemo, prije nismo to smjeli u komunizmu, to je bilo zabranjeno i to smo prihvatili ili bilo je normalno. Sada nam nitko ne bi ništa ako bi mi na trgu ante starčevića ovdje u osijeku postavili u naravno i veličini napravili štalicu Mariju, Josipa i sve skupa. Imamo jedino u Zagrebu, sad više nije pred katedralom, ne znam na kojem trgu, to mi ovi moji dečki i zajednice će nakolo govore da izvode u Zagrebu i dan danas žive jaslice i čak sam čuo da su imali i jako puno problema da bi uopće dobili dopuštenja i dozvole da mogu izvoditi žive jaslice. A kad gledamo, a koliko mi imamo umjetnički oblikovanih jaslica isto kaže da tu opet spadamo među prve narode svijeta što se tiče naših tih različitih betlehema iz ne znam dalmacije iz istre iz zagorja iz slavonije i ne znam već kojih naših krajeva gdje svatko ima nešto nešto specifično svoje gdje je nekako tu o, združeno i ono narodno bilo čovjeka našega koji ovdje živi i ono crkveno tako da je to jednostavno spojeno. I onda kad gledamo samo naše narodne običaje koji su vezani uz Božić, pa oni su puni navještaja, oni su puni Isusa Krista, Josipa, Marije, anđela. Koliko mi sada govorimo opće više našoj djeci da je Anđel onaj koji za Božić donosi darove, da je Anđel onaj koji nam donosi bor. Mi ne možemo od jedna mraza se maknuti i onda smo ga prekrstili u djed Božićnjaka i u biti kad onako analiziramo smisao, poruku pa ne dajemo našoj djeci mi nikakvu poruku. To je onako vrlo banalna i rekao bih šuplja poruka, tako da mi ulazimo u neki šuplji Božić. I sada kad gledam čestitke po našim televizijama, medijima, nema više one čestitke čestit Božić ili sretan vam i blagoslovljen Božić, nego kažemo sretni blagdani. Ja sam se neki dan nasporedao, možda su me neki uhvatili, ali stojim iza toga, još nam fali koja godina da kažemo srećni praznici. E onda ćemo ući i odrećemo se svoga jezika a onda ćemo i totalno ući u prazno. A Božić je toliko pun. Duša je puna, ma sama riječ Božić, ma puna su usta kad čovjek o tome govori. Koje imamo bogatstvo, a nekako stojimo siromašni i ne znamo zagrabiti izdenca koji nam je Bog dao i onda u biti to se odražava, rekao bi, na našem ljudskom životu gdje mi toliko imamo bogatstvo u crkvi, u sakramentima, u našoj vjeri i mi u to jednostavno ne vjerujemo. Ja znam često propovjedati da mi imamo u crkvi sedam ljekova, to je sedam sakramenata, koje smo stavili u ladicu i zaključali smo ladicu i izgubili ključ i uh, mi smo evo baš kako je rekao uh, sveti Augustin kaže zaista je veliki bolesnik ležao na zemlji kad je trebalo da tako veliki liječnik dođe s nebesa veliki liječnik je došao s nebesa došao je da nas isvadi iz našeg besmisla iz naše tuge rekao bi iz naše ovisnosti jer mi isto danas živimo u ovisničkom svijetu. Ja ne mogu da ne navijestim opet to čudo u liječenju ovisničke populacije. Da svaka čast svim mogućim komunama, zajednicama, ali ko daje puninu života jednom mladom čovjeku koji je ušao u prazninu svoga života, koji je pogubljen, koji je izgubljen, koji se ne raduje životu, koji je pao u depresiju, a tako imamo danas jako puno depresivnih mladi kojima oči uopće nisu svjetle i ne cakle, nego su potužili kao da ih je neko polio nekom ključanom vodom gdje se ne znaju razdavati životu. Upravo u, u našoj zajednici, rekao bi će nakolo, koja isto govori stalno o, o izlazak iz tame u svjetlo, gdje što mi dajemo u biti kad gledamo uh, danas ovisnicama, dajemo im vjeru, da im Isusa Krista koji ih oslobađa od zla, koji ih oslobađa od grijeha. I ne trebaju im nikakve tablete uh, psihijatrijskog tipa da ih smire, da im dadu smirenje. Zašto? Zato što su to ljudi ispražnjeni od, od jednog napornog i ispraznoga života. I kad oni spoznaju Boga živoga, Boga pravoga, Boga istinitoga, onda ostavljaju i laž, ostavljaju i sve i počinju živjeti u onoj pravoj Božoj istini koja je koslobađa. Jer u biti što, što nama Božić govori? Da je Bog sišao među nas da nas oslobodi, da raskrinka i zlo i smrt i da uđemo u smisao njegovoga navještaja slava na visinama Bogu na zemlji mir ljudima miljenicima njegovim javljam vam radosnu vijest danas taj danas nije juče danas uvijek traje danas vam se rodio znači danas je božić božić je nonstop božić je stalno ali dobro na Božiće evo uistinu slavimo Isusovo rođenje, Isusov rođendan, koliko je sam slavljenik, dakle taj Isus prisutan na tim našim slavljima. Pa evo rekoh da ga nema, da nekako on kao da napušta tu našu sredinu, a tražimo ga, jako ga tražimo i jako ga trebamo. A mi kao da tražimo nekoga drugoga kao da iščekujemo nekoga drugoga. To je opet ono pitanje koje smo uh, cijeli advent uh, postavljali. Bilo je u, u dva evanđelja uh, gdje Ivan Krstitelj se nalazi u tamnici, završio u biti svoju misiju, završio je svoje poslanje. Heroda ga je uhitio i stavio ga je u tamnicu. pošto se sećam, 2019. godine išli smo u Jeruzalem na hodočašće, pa smo baš sam snažno doživio tu tamnicu u kojoj je bio Ivan Krstitelj. Ivan Krstitelj šalje svoje učenike iz zatvora gdje se on nalazi da pita Isusa Krista koji navješta radosnu vijest, koji hoda, a, koji govori o kraljevstvu Božem. Jesi ti onaj koji ima doći ili drugoga da čekamo? A, to mi je veličanstveno pitanje koje nekako kao da na nas visi u zraku cijele Hrvatske i Hrvatskog naroda, a posebno Europe. Jesi li ti onaj koji treba doći ili mi stalno nekog drugog čekamo? Ne znam koga čekamo. I ko nam može nešto pametnije, nešto bolje i nešto čestitije navijestiti, ako cjelokupna Europa na čemu počiva? Na kršćanskim temeljima. Gdje god se maknemo, u koji god evropski grad odemo, što mi susrećemo u svakom velikom europskom gradu? Ajmo ići arhitekturu. Što je centar svega? Katedrala. Što u Osijek kad dođemo, gdje ćemo odvesti? Odvesti jer gradimo novi stadion, radujem se. Sigurno je da će biti prekrasan. Ali ne znam baš da ćemo nekog Amerikanca ili ne znam ko je došao, idemo te odvesti u stadion, da mu pokažemo našu kulturu, nego odvešimo ga u tvrđu. Uh, gdje tamo imamo što, a što ćemo u tvrđi vidjeti? Vidjet dvije velebne, veličanstvene, prekrasne barokne crkve. Uh, gdje ćemo ga, ga u katedralu, što ćemo ako dođemo u Zagreb, ićemo u katedralu, uh, što ako odemo u Keln, pa što ćemo drugo ići gledati nego u Kelsku katedralu, ili ne znam, uh, ako, ako ćemo ići u, u, u glazbu, uh, pa koja su najvelebnija djela koja se izvode nego Mozartove mise, Bachove kompozicije, na čemu su nastale i gdje su oni u biti dobili svoju inspiraciju na Svetom pismu, na kršćanstvu. I, i u biti, mi kad gledamo, pa nemamo mi ništa osim kršćanstva. I zanimljivo da, da nas, naša Evropa kao da se odriče svojih kršćanskih korena. I bojim se, jako se bojim, da ne bismo potonuli. Jer čovjek kad se udali od svjetla onda ulazi u tamu, a kad je tama, onda više ne može razabrati što je pravo, a što nije i što je dobro, a što je loše. Veselite li se vi osobno Božiću i trebamo li se svi skupa veseliti? Pa u, u, veselim se, normalno da se veselim i ja osjećam da se veselite i vi i da se i ova televizija veseli i da cijeli naš grad Osijek se veseli i da bez obzira što ja malo kritiziram mm. društvo, ja opet vidim više dobra nego zla, vidim više svjetla nego tame. Evo sad kad smo imali treću adventsku nedjelju koja je bila nedjelja Caritasa, ja se toliko divim našim ljudima koliko je u njima dobrote, koliko su oni donijeli, pored ove ogromne skupoće uh, tih potrepština za župni karitas i ne znam, jesmo jedno šestdesetak obitelji uh, silno obradovali, možda i, i stotinjake, a ja uopće u Novoj sam župi, pa ne, još ne vladam ni svim podacima, samo znam da sam bio zadivljen u sada u Retvali koliko su to ljudi donosili na mise Zornice da se podijeli siromasima. Evo sada djeci koji su dolazili na Zornice da ih nagradimo s darovima. Ja sam bio spreman iz župne blagajne nešto uzeti i osobno od sebe priložiti priloge za našu djecu. Međutim, dobri ljudi su me predusrali. Tako da mnoštvo je mnoštvo dobrote u našem gradu, među našim ljudima i u to je nama se zagledati često mi gledamo uh, ono što je loše i to je zanimljivo da uh, onako senzacionalna vijest jeste uh, uvijek kad se nešto dogodi loše ne znam uh, kad gledamo i samu crkvu i ne znam nas svećenike uh, malo ćemo na medijima prikazivati koliko crkva karitativno djeluje koliko činimo dobra nego ako je neka afera sa nekim svečenikom u nekom selu ili u nekom gradu ili da je nešto e to su to znaju biti snažne i prve vijesti a onda nam dobrota i ono sve što je divno ode nam nekako u, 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 u drugi plan i tako da se zlo istakne a dobro ne, ne znam, recimo kako bi bilo lijepo kada bi ne znam prikazali kako ima ljudi koji stoje pokraj slijepog čovjeka i drže ga za ruku i prevode ga preko ceste. Recimo, koliko ima tih sitnih stvari, sitne te dobrote koje ljudi međusobno čine i kako bi oplemenili društvo kada bi naš navještaj uvijek bio pozitivan. A Božić nam govori o svjetlu ne o tami i o pozitivnom. I u biti kršćanska savjest, kršćansko srce, mi vjernici nipošto ne smijemo govoriti i kukati govoriti o nekom zlu. E, ima više dobra i to je Božić. Svjetlo je naše. Da, evo s tim uh, završnim porukama ćemo i zaključiti ovo naše današnje emisije, odnosno naš današnji razgovor. Hvala vam puno evo, na iznesenim promišljanjima ponovno u našem o, o studiju i budite nam zdravi i veseli i dalje. Evo ja vama čestitam, čestitam evo, svima onima koji nas gledaju na ovoj televiz televiziji i svim ljudima koji su dobre volje, sretan Božić i blagoslovljena Nova godina svima nama. Hvala vam puno. Evo, pridružujemo se dakle, čestitkama velečasnog Ivana Jurića. Pratili ste još jedan na TV komentar. Doviđenja do novoga susreta.